Dobar dan, ja sam doktorica Nadežda Bilić, oftalmologinja u Poliklinici Bilić Vision u Zagrebu. Često čujem od mojih pacijenata pitanje kako riješiti starosnu dalekovidnost. Starosna dalekovidnost nastaje kao problem starenja oka i očne leće nakon 40. godine života. Može se riješiti nošenjem naočala, takozvanih progresiva, ili naočala samo za čitanje, a isto tako i nošenje progresivnih kontaktnih leća ili laserskim skidanjem dioptrije. Tehnologija se stalno razvija i pokušava riješiti stanje starosne dalekovidnosti na što je moguće bolji način. Međutim, rezultati su još uvijek prolazni. Zašto je to tako? Zato naša leća i dalje stari. Osim laserskog skidanja dioptrije, gdje se mogu različite metode primijeniti, između ostalog i monovision, gdje nedominantno oko je podešeno više za čitanje, a dominantno više za daljinu. Može se također riješiti pitanje starosne dalekovidnosti ugradnjom intraokularne leće, znači operacijom na našoj očnoj leći. Bilo da je ona prozirna ili već ima zamućenja u obliku sive mrene. Ugradi se progresivna ili multifokalna leća koja onda omogućava gledanje na sve udaljenosti. I daljinu, i sredinu, i blizinu. Oči su vaše najveće blago. Stoga sa punim povjerenjem povjerite brigu o vašim očima stručnjacima u Poliklinici Bilić Vision.